koje vidite u zadnja dva tenka koja prate 500 metara dalju crtu naših snaga. Sa sigurne udaljenosti i pod punom opremom promatrati ovako nešto nije problem. Na terenu pak detektirati cilj i uništiti ga nešto je sasvim drugo. No, da ni to nije problem, pokazali su pripadnici ojačane motorizirane bojne zajedno s američkim zračnim snagama na vojnoj vježbi bojevim gađanjem Udar 13 na vojnom poligonu Eugen Kvaternik u Slunju. Dakle, impresioniran današnjom vježbom. Ona je pokazala koliko su obučeni i uvježbani naši vojnici, dočasnici i časnici za obavljanje izuzetno zahtjevnih zadaća. Uvježbanost vojnika slažu se svi na izuzetno je visokom nivou, no opremi s kojom rade potrebna je modernizacija. Nama će u tijeku ove godine i sljedeće godine pristići značajan dio borbene opreme. To su na neki način vozila zaštićena od protuminskog djelovanja, vozila MITV, Oshkosh je proizvođač i mi ćemo dobiti negdje oko 167 tih vozila i negdje oko 47 rapova koji će biti dodatna oprema za mehaniziranu brigadu, Hrvatsku mehaniziranu brigadu sa sjedištem u Kninu. U pripremi je i dugoročni plan razvoja oružanih snaga Republike Hrvatske do 2023. godine. U sklopu njega bit će i modernizacija kopnene vojske. Viđamo i pregovori smo sa Njemačkom oko recimo dobivanja haubica 155 mm Panzer 2000, 18 komada, što je zapravo za nas izuzetno važno i potrebno, jer kao što ste vidjeli danas, uglavnom se radi o sustavima topnički koje imamo, koji su vučni i koji zapravo ne mogu pratiti borbeni raspored. No prije svega tim dokumentom planira se riješiti ulaganje u infrastrukturu vojnih objekata, jer smatraju standard vojnika na prvom je mjestu.